Drage pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas i dalje lutamo kroz našu prekrasnu Liku iz koje vas najsrdačnije pozdravlja ma gdje bili. Hvala svima koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. Danas pa s uskom asfaltnom cestom koja ide od Čanka prema Ličkom Lešću i dalje vodim u Ličko selo Ramljane. Ovo Ličko selo smjestilo se u brdskom području Like. A tabla ispred mene govori mi da ulazim na područje Ličkog sela Ramljani. Trudim se laganom vožnjom ući u baš svaki dio sela. U ovom dijelu sela vidio sam samo jednog starijeg čovjeka, no nisam ga htio uznemiravati jer je odmarao. Uglavnom u samom selu ima dosta napuštenih imanja. Nacijepana drva ispred kuće govore mi da će ovdje neko dočekati zimu. Po srušenim i zapuštenim ogradama vidi se da ovdje niko ne živi. Laganom vožnjom odlazim u centralni dio sela. Zapravo samo selo Ramljani raširilo se na jako velikom prostoru. Upravo ulazim u onaj centralni dio sela. Ova uska asfaltna cesta vodi me prema dijelu sela gdje se smjestila i mjesna crkva. Mještani ovog sela bave se uglavnom stočarstvom. Ispred ove kuće dočekuju me ljutim lavežom psi.
a ovo bi bio kraj sela na ovu stranu. Tu ću se okrenuti. I tako, vraćam se nazad prema crkvici, gdje bi trebao biti zapravo i centar sela. Tu je naravno i nezaobilazni seoski bunar. Vraćam se opet na cestu koja iz Čanka vodi prema Ličkom Lešću i dalje. Susrećem tu i grupicu ljudi koji su pored automobila, ali očito su to samo turisti. Kao što rekao i prije, Ličko selo Ramljani Raširili su se na velikom prostoru. Ovom uskom asfaltnom cestom spuštam se prema Donjim Ramljanima. Pogled na panoramu Like odavdje veličanstven je. I evo me konačno u onom dijelu sela koje sam nazvao Donji Ramljani. Tu sa lijeve strane, u trnju i zbunju, objekti su naravno napušteni od bivše JNA. Ispred mene nadvožnjak preko kojega ide željeznička pruga od Zagreba prema moru, a iza samog nadvožnjaka prestaje selo Ramljani. I tako, dragi moji, na kraju ove priče još jednom vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili.